Grije nam srce činjenica da ste se odazvali u ovolikom broju. Izuzetno hvala predstavnicima medija koji nas prate proteklih dana, izvještavaju bez cenzure, objektivno onako kako mi kažemo, sa svim našim možda čak i manama, jer ni mi nismo savršeni. Jedna stvar koja je zapravo izuzetno bitna da podcrtamo na kraju, jer imali smo dosta i komentara od upravo susjeda ovdje iz našeg parka. Dakle, mi ne govorimo protiv uređenja parka, da se razumijemo. Ne govorimo protiv uređenja parka, to uopće ovdje nije riječ. Čak ne možemo pričati ni o tome da su ove mape tamo i planovi na ovim tablama lijepi ili nisu lijepi, to su stvarno nekako osobni dojmovi. Mi ovdje govorimo o demokratskim procesima koji su ponovo zaobiđeni na Savici. Niste pitani vi koji živite ovdje, nije pitana struka koja je malo prije jasno rekla najbolje tome što misli. Bili su nekakvi direktni dogovori koji su već nekako uobičajeni za grad Zagreb i to nećemo dopustiti. Branili smo bar jedanput, branit ćemo ga opet. Samo za kraj, ja se nadam da ćemo se ovdje vidjeti na pravoj proslavi na Zelenoj travi i Franjenom parku nakon izbora. Minimum. A koliko je tek u njegovom džepu? A ta firma je samo otvorila 3 mjeseca. Kako sve znaju? Samo narod, od Boga, evo ga tamo do cilja. Zvali smo ga pa je pobegao po pičku. Samo se došao poslikati, tako je malo drugačije. Ma nije to malo drugačije. Možda ste blizu, ali nije. Na silu, protiv volje građana. Evo šta ja znam zašto. Kako može početi radovi? Ostalo već su počeli, što ste vi radili? Ovo ste mogli postaviti pola ovo.
Vi tu stojite. A jesam se ja borio za to majmene jedan. Tako izgleda, ne ovako. Sve je trošak kad svirate kurcu. Stavite cveće, dalje. Boli me kurac, najsi. Još jedan, ovo ja mislim 6-7. Turina, ja si kurac reći. Odapte svi pjeva. Tvoj Basić, kad mi se to dala? Čuješ, dođeš 5 puta, samo se te sutra drugče konju jedan. Novinarski. Evo još malo uvreda. Konju novinarski. I sad ovo, zašto takav liječnik? Ne morate se razgovarati. Ne možete zabraniti nikome da snima. Evo, ovo je već ne znam koji pokušao da se zabrani snimanje ovdje. Sigurno nije napravio transparentno. Ovdje na tabli imate izvođača radova, firma koja je osnovana prije 3 mjeseca. Znači, firma je napravljena isključivo za ovaj posao, nema nikakve nijedna. Angažirana je tajnosti, znači javno natječaj uopće nije bilo. Govori se o vrijednosti radova 12 milijuna, nama izračuni pokazuje čak da stoji 15, ako ne 20. Nama ispadne samo materijal. Ne znamo da li se to radi, mi smo ovdje imali problema sa nelegalnom gradnjom tvrtka koja je bila planirana. To smo se uspjeli izboriti, koji smo pokazali na stvari prošle zakladnica, lokacija se slušala i u principu kako meni se gleda gradonačelnik istog žena krenemo sa ovim novim rješenjem da nam ništa za ovim pokušamo, da nam stavi plastični materijal. Igor Kranić. Hvala. Može još jedna? To je valjno, kao jedan protiv je dodano da jedan galanđer prođe tu, da se odmah stvori nekakav kao pomisao, evo tu ima ljudi koji su protiv, zašto? Zato jer ona će se odmah pozvati na to, evo ima tu jedan koji je protiv, jako tu ogromna većina, znači što su nam dali potpuno, smo skupili jako puno potpisa bili i za, nije protiv ničega, uvijek je stvar da se skupljaju potpisi i potpora tu lokalnih znači ljudi iz ovog kvarta za očuvanje parka, mi se nismo protiv nečega, nego mi smo samo za očuvanje parka, za zelenilo u parku i da to bude tamo mjesto gdje se djeca mogu nešto Slika se iza njega. Nešto se skupilo i kako se stvorila gradilišta, međutim građevinska inspekcija cijeli dan ne dolazi. Zbog toga pozicija želi da se pojavaju na staviti. Zapravo žali sve ono